Ja sam Ivana Rožić. Dobar dan svima, ja sam Luka Rožić. Dobar dan svima, ja sam Smiljana Rožić. Dobar dan, Ante Rožić. Ja sam punomoćnik obitelji Rožić, odvjetnik Karlo Novosel. Nalazimo se ispred bolnice u kojoj je mom tati, Josipu Rožiću, postavljen uvjet da će se prekinuti njegovo liječenje ukoliko se ne cijepi protiv korone. Moj tata je preminuo zbog lošeg zdravstvenog sustava, ucjene, liječničkog nemara i pogrešnog liječenja. Imao je samo 57 godina. Od 2018. godine on je bio hematološki bolesnik koji se u početku liječio u KBC u Split, a kasnije u KB Dubrava i KBC Rebro. Tata je u 6. mjesecu prošle godine dobio lijekove koji su njegovu bolest stavili pod kontrolu. 16.4. su on i mama otišli u Zagreb u KBC Rebro kako bi tata primio dogovorenu imunoterapiju. Taj dan mu je njegov liječnik odbio dati imunoterapiju jer nije bio cijepljen i rekao mu je da se vrati nakon što se cijepi. Liječnik je bio vrlo jasan u svom naumu jer je dogovorio imunoterapiju zbog koje je tata iz Kaštela došao u Zagreb i odbio mu je dati iako je taj dan saznao za tatin strah od cijepljenja i da se on ne želi cijepiti. Ali tata se vratio doma bez imunoterapije. Cijepljenje je za njega bila teška, ali jedina opcija. Iako je bio svjestan prisile, njegov strah zbog prestanka liječenja je bio jači. Tata je doveden u situaciju da bira između života i smrti. Imunoterapija i lijekovi su njemu značili život i bili su mu potrebni. Izabrao je život jer je želio živjeti, a na kraju je dobio smrt. Kako bi se tata nakon te ucjene mogao nastaviti liječiti, 23.4. je primio prvu dozu Pfizer cjepiva. A nakon toga se već 26.4. telefonski javio tom istom liječniku koji je uvjetovao daljnju terapiju cijepljenjem i obavijestio ga da je cijepljen. Nakon čega je bez ikakvih problema dogovoreno da može doći primiti imunoterapiju 7.5. Taj petak, 7.5. tata nije otišao u Zagreb, niti je primio imunoterapiju. Taj petak je pokopan. 27.4. odnosno 4 dana nakon cijepljenja, mom tati je oko 3 sata popodne iznenadno pozlilo. Srušio se, ostao je paraliziran, nije pričao i samo je gledao u prazno. Do tog trenutka on je bio najnormalniji čovjek koji je baš taj dan s mamom slavio 25. godišnicu braka. Liječnici na hitnom prijemu u Splitu su kao razlog njegovog dolaska naveli afaziju, a afazija je jedna od najčešćih nuspojava moždanog udara. I napisali su da je njegov neurološki status nemoguće ispitati zbog nesuradljivosti. Unatoč njegovom jasno vidljivom stanju taj dan kojeg su bili svjesni i liječnici na hitnom prijemu u Splitu, tati nikada nije napravljen CT mozga. 12 sati nakon dolaska na hitni prijem njegovo stanje se još više pogoršalo i prebačen je u jedinicu intenzivnog liječenja gdje je nakon 8 dana preminuo. 12 sati je ležao bez pretraga umjesto da mu je napravljen CT mozga kojim bi mu se umjesto dijagnoze COVID bolesnika postavila prava dijagnoza. Pravu dijagnozu i uzrok smrti mog tate ne znamo jer mu nikada nisu napravljene odgovarajuće pretrage s obzirom na njegovo stanje i simptome koje je imao taj dan. Nitko njegovo stanje afazičnosti nije htio povezati s cijepljenjem, nego su nam rekli da je COVID pozitivan. Iako tata nije imao niti jedan jedini simptom korone, nego imao iznenadni neurološki poremećaj koji je nastupio samo 4 dana nakon cijepljenja. Po primitku otpusnih pisama 17.5. uočili smo brojne i velike pogreške, neoprostive pogreške u liječenju. Taj dan smo mama i ja ispred sebe imale nalaze na kojima je skoro pa jedino ispravno bilo tatino ime i prezime. Bile su napisane pogrešne dijagnoze koje tata nikada nije imao i potpuno neistinit tijek situacije koja se taj dan dogodila. Kroz 5. i 6. mjesec je obavljeno nekoliko sastanaka s liječnicima u Splitu na kojima su oni davali različite izjave i krivili su jedni druge zašto CT mozga nije napravljen. Naknadno, nakon tatine smrti, na naše inzistiranje i uz dokaze, 3 otpusna pisma KBC-a Split su promijenjena u istinitu verziju s pravim dijagnozama koje je tata imao i istinitim tijekom situacije koja se taj dan dogodila. A naknadna promjena otpusnih pisama je dovoljan dokaz da su pogreške nastale jer oni to u protivnom sigurno ne bi učinili. Pored ucjene i nemara u liječenju, moj tata je bio i žrtva administracije. Naime, Ministarstvo zdravstva i Hrvatski zavod za javno zdravstvo su sa našim slučajem uvjetovanog liječenja, odnosno prisilnog cijepljenja, upoznati i prije samog cijepljenja. Jer smo u to vrijeme teških odluka i velikog straha tražili odgovore je li cijepljenje obvezno i smije li liječnik odbiti dati tati terapiju o kojoj mu ovisi život uz obrazloženje da nije cijepljen.
Budući da u razumnom roku nismo dobili nikakav odgovor, niti smjernicu, tata je pao pod pritisak liječnika i zbog straha od prestanka liječenja on se odlučio cijepiti. Odlučio se za cjepivo koje, iako rizično i za njegov imunološki sustav vjerojatno preopasno, za njega u tom trenutku ipak bilo bolje od prestanka terapije o kojoj mu ovisi život. Između sigurne i vjerojatne smrti, tata je odabrao vjerojatnu. Tako je odabrao jer nije imao slobodan izbor. Ministarstvo zdravstva i Hrvatski zavod za javno zdravstvo se na naš upit nisu očitovali niti do danas, iako je naš upit uredno protokoliran prije tatinog cijepljenja. Također, posebno neprofesionalno i neetično je to što njegov liječnik koji ga je prisilio na cijepljenje, jednako kao i njegov obiteljski liječnik koji mu je izdao uputnicu za cijepljenje, iako je znao za prisilu, nisu izvršili nikakve pretrage kojima bi utvrdili postoje li u njegovom konkretnom slučaju kakav rizik od cijepljenja. Mi nismo isključivo protiv cjepiva, međutim cjepivo je jako opasno jer nosi različite rizike i nuspojave. Organizam mog tate je bio načet teškom bolešću i zbog toga je cjepivo za njega predstavljalo preveliki rizik, za koji su liječnici znali i nisu ga smjeli prisiliti na cijepljenje kako bi se mogao nastaviti liječiti. Trebali su barem napraviti pretrage kojima bi utvrdili može li on podnijeti cjepivo. Od svih uključenih tražili smo naknadu štete zbog preranog i nepotrebnog gubitka voljenog tate i muža. Htjeli smo da nam barem netko kaže da je pogriješio i da je moj tata mogao ostati živ da nije došlo do tih pogrešaka u liječenju. Iako su prošla više od 3 mjeseca od dostave našeg pisma, svi su se oglušili i nitko nas nije pozvao niti na razgovor. O svemu ovome posjedujemo neosporivu materijalnu dokumentaciju u vidu liječničkih nalaza i mišljenja, uputnica, pravih i lažnih otpusnih pisama, iz čega se vidi kontinuirana neetičnost, nesavjesnost, neodgovornost, nemar i bijeg od bilo kakve odgovornosti uključenih liječnika. Sa svime ovime odlučili smo ići do kraja, tražeći pravdu za njega, jer smo mu to dužni i mi i ova država koju je toliko volio i za koju je 90. godina već jednom stavio svoj život na raspolaganje kao hrvatski branitelj i pripadnik 4. gardijske brigade. Ako mu ga je odlučila oduzeti sada, duguje mu barem istinu. Istinu i ispriku. Njega nikada nećemo vratiti, a svima koji su odgovorni, cijelom zdravstvenom sustavu, stožeru i vladi Republike Hrvatske i svima ostalima, ja i moja obitelj poručujemo šahmat. Želimo istinu i ispriku. Hvala. Ono što se želi danas ovdje poručiti javnosti i odgovornim osobama je da svaki ljudski život je dostojanstven i svaki ljudski život uživa zaštitu. Obitelj Rožić ovime želi danas reći da je to dostojanstvo nešto što je nepovredivo, da svaki pojedinac i svaki građanin Republike Hrvatske ima pravo na zdravstvenu zaštitu, ima pravo na pravnu sigurnost. Znači da se njegova prava štite od strane institucija i u konačnici ono što je najbitnije, ima pravo na život. Znači, odluke pojedinaca unutar sustava i odgovornih osoba imaju svoju posljedicu, a ta posljedica u ovom konkretnom slučaju je oduzimanje života. Obitelj Rožić danas ovime želi reći hrvatskoj javnosti odgovornim osobama da danas da im je teško, da žele da svi čuju ono što oni danas žele reći, da ne žele šutiti o tome i da će pravdu potražiti u skladu sa onime što propisuju zakoni i Ustav Republike Hrvatske. Poduzeli su radnje koje se odnose na zaštitu tih prava, to su učinili slanjem zahtjeva svim odgovornim osobama, a to uključuje kliničke bolničke centre koji su bili involvirani u ovom slučaju, ali i Republiku Hrvatsku koja kao osnivač ovih ustanova odgovara za te obaveze. Nažalost, iako su ti zahtjevi upućeni u formalnom smislu, ali na nekonvencionalan način, tražim sastanka radi pojašnjenja situacije i pokušaja iznalaženja zajedničkog rješenja,
ostali su bez bilo kakvog odgovora, tako da su oni zapravo time prisiljeni podijeliti svoj slučaj sa javnosti. Hoćete li tužiti bolnice, s obzirom da uputili ste zahtjeve na koje niste dobili nikakav odgovor, hoćete li pravdu potražiti sudskim putem? Da, znači ono što je prvi sljedeći korak koji se radi, obzirom da su istekli razumni rokovi u kojima bi se mogao postići nekakav sporazum mirnim putem, podnijet će se kaznene prijave državnom odvjetništvu radi sumnje počinjenja kaznenog djela nesavjesnog liječenja i podnijet će se privatne civilne tužbe radi naknade počinjene štete. Da zapravo pojasnimo, mi imamo čovjeka koji ima rak i kojem ga neko ucjenjuje da bi dobio terapiju i ucjenjuje ga da se cijepi protiv korone. On se cijepi protiv korone nakon nekoliko dana umrije, smo dobro shvatili. Da, znači imamo čovjeka koji je imunokompromitiran, znači on u svakom slučaju podliježe dužnosti procjene rizika kod cijepljenja. Ono što je činjenica je upravo to što ste vi rekli, a to i proizlazi iz medicinske dokumentacije koja to potvrđuje. Znači, naprosto ovdje se ne radi o nekakoj priči, nego iz medicinske dokumentacije proizlazi da mu nije omogućena imunoterapija, odnosno uvjetovana je cijepljenje. Jako je bitno da saznamo ko je njemu to usmeno rekao da ne može dobiti terapiju i kako je taj hodogram komunikacije išao. To je jako bitno. Znači, ko je to njemu rekao, vi gospodine ne možete dobiti terapiju ako se ne cijepite protiv korone i kako je to išao, može to opisati? On je bio u redovnoj terapiji u ovoj tu u kliničkom bolničkom centru koji je ovdje iza nas. Doktor Radman, koji je bio njegov liječnik, je naprosto zabranio, odnosno nije dozvolio da se imunoterapija provede bez njegovog cijepljenja. Ista činjenica je, kažem, zabilježena i u nalazu i mišljenju, odnosno u nalazu liječnika, istog liječnika. Znači, da gospodin Radman je uvjetovao osobi koja se godinama tu liječi, koja je imunokompromitirana, maltene da više ne može dolaziti terapiju dok se ne cijepi. Točno. Da. Jeste li razgovarali ste kao odvjetnik s tim ljudima? Jeste vi uopće šta, bilo kod vas iskupio kontakt? Da li je gospodin Radman to usmjeno rekao vašem tati ili nekva sestra? Gledam, ajmo do kraja sa sestra. Pa rekao je da ima i pisme. Pa gospodin Radman je u komunikaciji nakon što, znači, dogodila se ta situacija u kojoj je gospodin Rožić trebao primitivnu terapiju. U toj komunikaciji, kada je došao primitivnu terapiju, je izričito eksplicitno rečeno bez cijepljenja nema imunoterapije. Nakon toga se otac, odnosno suprug ovdje nazočnih članova obitelji Rožić, našao u bezizlaznoj situaciji u jednoj poziciji da nije znao što da odabere. U poziciji straha, nesigurnosti i naprosto je time bio prisiljen donijeti takvu odluku koja je, kažem, potvrđena tim pisanim nalazom. Znači, u kojem je to naznačeno. On je inače i kasnije kontaktiran, znači postali su usmeni kontakti između članova obitelji Rožić i pokojnika, gdje je usmeno razgovor to potvrđeno više puta. Znači da jednostavno do imunoterapije neće doći bez cijepljenja. Znači to mu je neko i usmeno rekao. Točno. Znači vi niste dobili nikakav odgovor, jer su jedino komunikacije bile između članova obitelji pravnika, Rebra ili bilo što u ovih par mjeseci što se dogodilo. Kako to komentirate? Pa ja osobno to mogu komentirati iz pozicije moje kao odvjetnika, odnosno pomoćnika obitelji, i reći da to nije ništa neobičajno za naš sustav. Znači ja vrlo rijetko se to inače dobiva, ali ono što je posebno osjetljivo u ovom tu predmetu je zapravo da je ovaj predmet na više razini. Znači mi imamo čovjeka koji je preminuo. Znači imamo posljedicu nečije odluke u vidu nestanka ljudskog života. Znači ja bi to posebno htio naglasiti. Nečija odluka dovodi do prestanka ljudskog života. Je li gospodin Radman rekao gospodinu Rožiću zbog čega se mora cijepiti da bi primio imunoterapiju? Gospodin Radman se pozivao na neke neodređene stvari, na nekakve smjernice međunarodne zdravstvene organizacije. Piše li to u dokumentaciji? Bez konkretnog
bez konkretnog obrazloženja. Znači, ja sam me pitao da li je rekao, sad govorim što je rekao. U dokumentaciji piše vrlo jasno da, znači, bez obrazloženja, bez cijepljenja nema imunoterapije. Ali konkretan razlog? Razlog u dokumentaciji ne stoji, ali kažem, u usmenoj komunikaciji je to obrazlagano neodređenim razlozima. Znači, nije dan valjani razlog. I vi to smatrate običnim rekom? Pa ja ne znam kako bi ja to nazvao, evo iskreno ću vam reći. Ja ne znam kako bi ja to nazvao, mislim da se svi moramo tu primarno koncentrirati na baš ovaj specifičan slučaj i na sve njegove okolnosti koje su karakteristične. Znači, one su karakteristične, ne možemo ih generalizirati. A koji su vaši daljnji koraci, koji hodogram, kad ćete podnijeti kaznenu prijavu? Pa evo, sad ćemo krenuti, znači, nakon što se iskonzultiramo i dogovorimo, u narednim danima ćemo krenuti sa kaznenom prijavom i sa zahtjevom. Da je možda još neko od vas želi nešto reći, poručiti javnosti? Ne. Može, hvala. Evo sad ostanite na malo slijedi.